Drugo kolo ovoga Euro Challenge kupa. Došli smo u novo mesto, u poznatom sportskom suparniku, izgubili smo NLB Lizi ovdje dva koša. U hendikepu rostera gdje mi fali tri igrača, bio sam optimista, sportski je ovdje bilo očekivao što bolji utakmicu pružiti i eventualno iznenaditi Krku, međutim mi to danas nismo. Imali smo dvije, tri crne rupe, i vrlo ružne serije koje nismo uspjeli anulirati, poslije kompenzirati nekim kvalitetnim napadom. Smatram da smo ishitreno brzo opet napadali, a ne brzo i ne planirano. Tako će zaslužena pobjeda Krke, a mi ćemo tražiti šansu u drugih susreta. Nema pitanja. Što je s Amerikanci, Gidir, Meništi? Što je sa vraćom? Pa evo, ja tehnička odluka trenera, to je s mene. To je s mene u okviru 8 igrača. Nije danas dobio priliku, pokušao sam sa Mašićem na četvorci, sa malim Domagojem Bubalom. Nisu loše ni reagirali s obzirom na važnost utakmice, pogotovo mislim za Bubalo. Što je sa Rančićem, nešto je igrao? Nije pokazano kako Kako kažete? Rančić, šta je s njim? Igrao je nešto, samo nije pokazano. Dobro, nije još na nivou, nije još kompatibilan s ekipom, tek nam je došao. Vrlo kvalitetan šuter, zbog toga i došao ovdje. Međutim, danas nije bio na nivou šutarskog dionica kako on, jer već uvriježeno nas. Kažem, novi je sva naše ekipe, tako da mislim da će vremenom biti Rančić pravi. Molim.